Župan Zlatko Komadina održao je redovitu tjednu konferenciju za novinare, osvrnuvši se na aktivnosti županije u proteklom razdoblju, te najavivši Međunarodni Invest Forum koji organiziraju Primorsko-goranska županija i grad Opatija u Opatiji. Na konferenciji je bilo riječi o raspodjeli sredstava turističkoj zajednici Kvarnera za poticanje organiziranih turističkih dolazaka u zračnu luku Rijeka. Također, župan Zlatko Komadina govorio je o pomoći za sufinanciranje troškova zimske službe gradovima i općinama na području Gorskog Kotara. Župan Zlatko Komadina odgovarao je na novinarska pitanja. Evo par riječi. Prije svega dozvolite mi da čestitam našim ljudima koji su dobili nagrade u turizmu. Gospođi Janji Matahlija, domaćici autokampa Lopar iz Imperiala Rab, i ovako od manjih mjesta Dramalj je postao najturističkije mjesto jer su oba dva iz Dramlja dobili. Gospodin Klaudio Domjan, zapovjednik motornog broda, i gospodin Dragutin Buneta, najbolji hrvatski taksist. Evo, čestitke s moje strane kao predsjednika turističke zajednice Primorsko-goranske županije i izražavam nadu, što sam i zamolio gospodina ministra da Lorencina, da se idući idući dani turizma Republike Hrvatske održe u Opatiji u čast 170. obljetnice rođenja hrvatskog turizma upravo u Opatiji. Ja se nadam da će to biti zajednička ponuda hotelijera opatijskih, jer danas i taj način organizacije dana turizma je na bazi ponuda koje se prikupljaju u smislu uvjeta za organizaciju. Ja vjerujem da će udruženi opatijski hotelijeri dati povoljnu ponudu kako bi mogli biti izabrani. Vjerujem da ćemo o tome popričati na Invest forumu i mislim da bi to bilo prilično, jel, i da se to održi u Opatiji. Što se odluka tiče prošloga tjedna, spomenuo bi par stvari vezanih prije svega na Gorski Kotar. Donijeli smo odluku o rasporedu sredstava za zimsku službu i pojačano održavanje čišćenja snijega, što znate da je bio zahtjev goranskih općina. Tako da smo 650.000 kuna rasporedili svim gradovima i općinama kako bi im ublažili posljedice ove priče za ovogodišnji proračun. Dodatno smo još skradu isfinancirali jednu nerazvrstanu cestu i njezinu sanaciju sa 100.000 kuna i još smo sa 55.000 kuna pomogli gradu Vrbovskom uređenje šetnice u Skupu. Inače ćemo Kupu, moram to reći, dao sam zadatak našem Zavodu za prostorno planiranje, gospodinu Črnjaru, da se pripremi jedna projekcija razvojne priče uz cijelu dolinu Kupe. Znači da se u prostorno-planskom smislu pripremi zapravo projekt za kandidiranje prema Europi otvaranja Kupe u turističkom i gospodarskom smislu, znači te Kupske doline cijelim njezinim tokom koji je u Primorsko-goranskoj županiji u velikom dijelu. Inače, imali smo prošli tjedan i sjednicu turističkog vijeća naše turističke zajednice, pa je ta točka povezana s ovim što smo imali na kolegiju. Mi smo odobrili 562.000 kuna zračnoj luci Rijeka za udruženo oglašavanje, što znači za privlačenje avioprijevoznika na zračnu luku za novu turističku sezonu, kako bi mogli ta sredstva udružiti sa sredstvima ostalih turističkih zajednica Primorsko-goranske županije i gospodarstva i u konačnosti sa Ministarstvom turizma Republike Hrvatske, što smo počeli raditi prije negdje 3 godine, i vidite sami da daje rezultate, jer je u ovoj godini zračni promet na luci Krk, odnosno luci Rijeka na Krku, povećan za 100%. Tako da vjerujemo da će se ova godina iduća zapravo biti još uspješnija što se tiče zračne luke Krk. Također smo dali suglasnost u ovom turističkom smislu, a to je tema našeg Invest foruma, našoj lučkoj upravi na Krku za sanaciju od projekta teškog oko 2 milijuna kuna rive u našoj Baški, a Baška je jedan od bisera naravno našeg turizma, uključivo njezinu možda jednu najljepših jadranskih plaža, kao i one rive koje pomalo sređujemo. I također smo donijeli odluku da iz pričuve dodatno izdvojimo nedostajući dio sredstava udruzi NADA, udruzi operiranih žena od raka dojke, a vezano za nabavu novog ultrazvučnog aparata koji bi se locirao u kliničkom bolničkom centru u Rijeci. Bilo je još
drugih tehničkih odluka, ali da vas sa njima ne zamaram. A što se Invest foruma tiče, vjerujem da ćete ga pratiti i biti svi tamo nazočni, ne bi sad posebno pričao. Tiskali smo ove publikacije koje će dobiti svaki naš gost na Invest forumu. Tema Invest foruma je prvenstveno turistička, u zadnjem bloku će biti nešto i oko energetske priče, ali posebno će svakom učesniku biti temeljem našeg prostornog plana podijeljeni i razne brošure. Ova brošura je nautički turizam i luke nautičkog turizma u Primorsko-goranskoj županiji sa ortofoto snimcima svake luke i njezine lokacije i pozicije i mogućnosti ulaganja u tu luku. Također smo tiskali mogućnosti ulaganja u marikulturu, znači na plavom dijelu naše Primorsko-goranske županije i naravno obnovljeni katalog, kompletan katalog investicija, investicijskih projekata u Primorsko-goranskoj županiji kao mogućnost ulaganja investitorima. Do sada evo raste broj potvrđenih, negdje oko 150, tako da vjerujem da će ove godine biti ne stotinjak ljudi više nego prošle godine. Zahvaljujem županu. Kolege, ako ima pitanja, izvolite. Molim? Eko Plus je dostavio izvješće sukladno zaključku županijske skupštine, istina, istekom roka od 90 dana. Eko Plus je zatražio sukladno ugovoru sa izvođačem i nadzornim inženjerom, bolje rečeno, očitovanje nadzornog inženjera po svakoj točci koja je skupština zatražila, a koje su zapravo prenešene kao jedno zbirno traženje revizora tog projekta. To očitovanje sam dobio, temeljem njega sam uputio i to očitovanje, ali i kompletnu dokumentaciju koju su revizori učinili zapravo nadležnima, onima koji su ugovorili taj projekt, a to je Fond za zaštitu okoliša i Resorno ministarstvo zaštite okoliša, na očitovanje, jer neke stvari, ukoliko se žele mijenjati, mi treba ih mijenjati onaj koji je ugovorio, a ugovorila je Republika Hrvatska sa Europskom komisijom. Moram otvoreno reći da su minimalne šanse da se u tijeku projekta projekt mijenja, jer ono što u tim revizijama piše zapravo znači novi projekt. Znači, to bi trebalo zaustavljanje ovoga i potpuno nova priča, to je odlaganje priče za narednih nekoliko godina. Neke stvari će se moći u hodu, a neke stvari će se moći eventualno napraviti kao što je dodatni skladišni prostor i nakon realizacije ovoga projekta. Drugim rečima, ovo treba riješiti. Kako stvari stoje, ponovno što ja mogu zaključiti, ali nadležna tijela ćemo upoznati i Eko Plusa. Ali kažem, prvenstveno, one koji su po zakonu našem, a i po ugovoru, obveznici te priče prema Briselu, a to je Hrvatski fond za zaštitu okoliša. Bojite li se da bi fond i ministarstvo mogli zaustaviti? Pa ja se inače ne bojim, ne vidim što je alternativa osim izgradnje moderne zone, koliko god neko rekao da nije moderna, jer po starim nekim, nazovimo to, pričama. Međutim, moramo znati i sjetiti se, nije svijet nastao sa nama za ovim stolom, nego je taj projekt krenuo skoro prije 20 godina. E sad, kako je on išao je temeljem naših zakona relativno sporo, međutim, sukladno strategiji gospodarenja otpadom, i u tom trenutku je bilo tako kako je bilo, i to je ugovoreno. Ugovorne obveze postoje, prema tome i sami, da tako kažem, nadzorni inženjeri koji su isto ugovoreni sa Briselom, su se očitovali zapravo na način da je ono što se revizijama traži u ovom trenutku više manje nemoguće provesti bez raskida ugovora sa Briselom. A to je više manje nemoguće. Projekt je upravo u punom zamahu gore na lokaciji. Ima li još pitanje? Samo možda da još malo objasnite koje bi to bilo promjene, eventualno i proširenje skladišnog prostora za taj proizvod. Nakon obrade otpada je proizvod dio gorivih elemenata za ne znam, upotrebu u cementarama, u plominu, primjerice. I sad, za sad je projektom predviđeno dnevno skladište, znači dnevno skladište relativno malo kapaciteta.
drugi rečima jedna hala natkrivena gdje bi se to moglo odlagati i tako neke stvari vezano za ovu nultu fazu, ali ona sad mene previše, da mislim, kažem, ne interesira. Mislim, mene, nas kao one koji moramo realizirati novi projekt. Neki podaci govore da u proteklih godina dana jako puno više tisuća stoke stočnih grla smanjeno u odnosu na prije. Što županija to može napraviti? Jeste u Hrvatskoj ili u županiji? U županiji. Ja mislim, čak tisuća nije ni bilo. Probleme sa, mi ćemo, baš dobro da ste me opitali. Naime, mi smo u planu rada našega centra za poljoprivredu, sad se zove Centar za brdsko-planinsku, ali on će preimenovati se u poljoprivredni centar županije, jer rješava kompletno poljoprivredni dio i otoka i Gorskog kotara, znači koji valorizira zapravo mogućnosti poljoprivredne cijele županije, a stočarstvo, i sami znate da je više manje mogućnost u Gorskom kotaru. I mi smo, evo, srećom u ovoj fazi smo sada razrade projekta i revalorizacije stare sušice, znači kompletnog prostora koji mi imamo u vlasništvu kao Primorsko-goranska županija, cijeli onaj prostor osim zapravo samog dvorca koji je u vlasništvu grada Rijeke i koristi ga društvo naša djeca, odnosno Centar tehničke kulture ili ovako nekako. I tamo bi se zapravo taj prostor valorizirao u etno-eko smislu, da tako kažem, ali ujedno bi se programski jače poticala ne samo poljoprivreda, nego i stočarstvo. E sad, šta je sa stočarstvom? Mi imamo par dobrih primjera na polju Lič, gdje se uzgajaju krupna grla stoke. Međutim, male farme su problem, a sad moramo na kraju se opet vratiti na globalnu priču i utakmice i naše monopoliste koji drže trgovinske lance. Naime, vi sami znate da je proizvodnja stoke je u smislu ili mesa ili mlijeka. Mlijeko je na niskim cijenama u smislu količina koje stižu iz uvoza, tako da isplativost proizvodnje na malim farmama kod nas relativno zapravo neodrživa. I to je problem što i oni koji sadašnji mljekari zapravo imaju taj problem. Mi ćemo, zamjenik Mamula, ja smo neki dan razgovarali prošli tjedan baš na tu temu, mi smo do sada subvencionirali otkup i odvoz mlijeka Piku, našem poljoprivrednom kombinatu. Međutim, vidim da idu zahtjevi i dalje u tom smjeru, međutim, mi ne možemo postati proizvođači kao županija. Ne. Tako da ćemo razmotriti da mi kupimo vozilo koje bi skupljalo mlijeko po cijelom Gorskom kotaru, da na taj način pomogli da održimo ovo malo mljekara što imamo i onda ga isporučivali da li Piku, da li nekome drugome. Uglavnom, poticaji s naše strane su i u upravnom odjelu za turizam, poduzetništvo i ruralni razvoj prisutni u smislu svakog ulagača, bilo da je to sadnja masline, vinove loze ili nabavka krava ili ovaca i tako dalje. Zahvaljujem. Ima li još pitanja? Ovo za Bašku nisam razumjela. Odobrili ste sanaciju Rika, 2 milijuna kuna vrijedi projekta, to 2 milijuna kuna županijskih televizija. Kombinirano. Naime, to je firma Akropolis iz Splita dobila najpovoljniji ponuditelj, 1,9 milijuna kuna, rekonstrukcija postojećeg gata male rive u Baškoj. Staru rivu smo riješili prije par godina, to na kamena riva sa glagoljičkim ovim napisima i spomenikom na njoj. Sad je to ta mala riva, inače u planu je u Luci Baška da se još stave i pontoni, da se može više toga vezati u Luci Baška. Investicija je iz sredstava Lučke uprave, iz sredstava općine Baška, iz sredstava županije iz investicijskog fonda Lučke uprave i naših direktnih sredstava koje udružujemo u investicijski fond iz lučkih naknada i ovih naknada za brodice. U svakoj investiciji vam je na moru dio županijskog proračuna. Istina, to je i zakonski tako, jer namjenska sredstva koja dobivamo sa morskih priče moramo vratiti u pomorsko dobro. I srećom da je naš upravni odjel za pomorstvo jedan od rijetkih upravnih odjela koji privređuje proračun u Primorsko-goranskoj županiji, ali se namjenski sve vraća u investicije i investicijsko održavanje. I nije samo to luke, to su i šetnice, obalni pojas i tako dalje. Ne znam. To je već operativa. Ali vjerujem da će biti za mandat. Mislim, trebalo bi biti, koliko ja znam, do iduće turističke sezone. Glavne. Ima
imali još pitanja? I možete još jedno prokomentirati izbore u SDP-u koji to nisu? Kako mislim nisu, sve su bili izbori. A barem što ste vlasti. A i to su bili izbori. Ja prije svega... Da, pa dobro, ajde, imate pravo, Ermina, ali... Gledajte, ja zahvaljujem na povjerenju kolegicama i kolegama, jer moraš biti strpljiv i pravi drugi prijatelj da izađeš ako nemaš biranje između više kandidata. A biranje između više kandidata je, jednu stvar bih vas molio da se razumijemo, u pravilu iznimka u SDP-u, jer organizacije naše su od 10, 20, 50, 100 ljudi u gradovima i općinama. Ti ljudi se svi poznaju, oni se međusobno dogovore tko će preuzeti i biti stranački prvak u narednom razdoblju. Da je dokaz tome tako, mi smo od 32 izbora koja smo jučer odradili imali svega 6 sredina sa 2 i više kandidata. Opatija imala 3, Rijeka 2 i još su bili, čini mi se, Malinska, Vrbovsko i tako. Ostali svi 26 gradova i općina su imali jednog kandidata. I naravno su ti isto ljudi dobili povjerenje. Međutim, mi da bi upravo organizirali da ljudi ne izlaze dva put prije svega i da obave taj dio priče, mi smo poklopili županijske izbore sa svim gradskim i općinskima. Tako da nismo maltretirali kolegice i kolege, ali isto tako vidite da je sam izlazak pokazao. Istina, u Rijeci je bio najlošiji, među najlošijima bio je oko 34%, znači ostatak županije je bio oko 60%, znači bitno nadpolovični izlazak, međutim prosjek je negdje 50%. Međutim, isto tako, zašto ja, na primjer, nisam imao protukandidata? Ja ću vam otvoreno reći vrlo jednostavno. Pa ljudi su imali povjerenje. Povjerenje su imali. Protukandidat je u pravilu osobna želja i ambicija nekoga koji smatra da bi trebao više, bolje i tako dalje, i ako ima razlog da dokaže zašto ne prije njega ili koji je aktuelni, bi trebao abdicirati ili ne biti izabran. To je, imali smo takve situacije, ili je situacija kada nema predsjednika, kao što je bilo na Čavlima, gdje je prazna, nazovimo tako, ovaj, stolica, ali isto bi jedan kandidat, ono potvrđeno tezu što sam prije rekao. Znači, nije to deficit demokracije, jedan kandidat, ne. Zahvaljujem. Ima li još pitanja? Pa možda samo da komentirate kad smo kod SDP-a činjenicu da u stvari stranka ima malo članova. Pa, čujte, pitanje je šta je malo. Čini mi se da Rijeka ima više članova od Splita, a Split je veći od Rijeke. Mi ukupno u Županiji Primorsko-goranskoj imamo 2900 članova. Čujte, sad pitanje šta je masovnost. Mislim da je to jedan, ajmo reći, broj. Kad usporedite sa Zagrebom, to je tu negdje. Zagreb ima oko 900.000 ljudi, ima skoro 7.000 članova. Županija ima 300.000 ljudi, ima negdje skoro 3. Znači, to je taj odnos negdje, trećina od Zagreba. Mislim da, čujte, nije svrha članstva u stranci, da mi samo kažem, masovnost. Meni se čak nešto drugo čini. Nakon svih tih godina bavljenja u politikom i života naših ljudi u politici i ozračju politike, da se sve manje ljudi želi aktivno zapravo baviti. Pustimo karijeriste. Pustimo karijeriste. Naravno da ima i morate imati osobnu neku želju, pa i ambiciju u stranci, ali prvenstveno mora biti javno dobro, javni rad, taj motiv koji treba biti taj koji se ljudi angažiraju u ovoj stranci. I onda, čujte, tu je dosta velika izloženost, morate napuštati u slučaju pobjede na izborima, a preuzimate stranku da bi vodili ekipu na izbore i dobilete povjerenje, napuštati svoj redovni posao i tako dalje. Nema nikakve garancije da ćete poslije negdje vratiti u tom dijelu s tog posla. Tako da nije ni jednostavno našim mlađim kolegama i kolegicama, makar ima evo, časnih primjera na prošlim izborima i upravo novih kolegica i kolega koji su preuzeli mandate. Ali kažem, mislim da je broj članova u redu. Treba naravno pojačati stranački rad, znate. Treba imati edukacije, treba održavati sjednice, treba voditi zapisnike, treba imati pravila. Mislim, stranački rad, ko to nije probao, nemojte na krivo shvatiti, mislim, vi mene ne vidite popodne i vikendom. Zašto me ne vidite? To sam najčešće po stranci. Mislim, morate imati duplo radno vrijeme. Ja